Nikola vjeruje da mu je Bog dao posebne sposobnosti kako bi liječio ljude. Čovjek ide ulicom, ja znam kako on zdravstveno izgleda. Znam kako mu jetra izgleda jer imao sam sliku u glavi. Mene su počeli ljudi dolaziti sa problemima koje medicina nije mogla riješiti. Najčešće su to bili gangrene ili nekakav oblik raka. I kod tih gangrena sam ja postao specijalac. Unatoč fantastičnim rezultatima, slavi i novcu koji ga prate, Nikola ne može uživati u svemu tome. Osjeća neki neobjašnjiv nemir. Uputio se u potragu razloga tog nemira, što je otkrio, pogledajte u emisiji Osobno.